Čučo Jadranka Ćilića, ako bi Žiko donio prase, samo ga ubaci i pitaj kad treba sutra. Neka pomogli uspješno. Učitelji koji predaju albanski jezik diljem Hrvatske uglavnom su ili ekonomisti ili inženjeri različitih struka. Pojavi li se mogućnost da se prekvalificirati učitelji albanskog jezika? U ovom školom stilu Arabo sam nesmetno sam prije na Makedoniji, na kritetu negocije festivali, kada sam izglednički. A sve sam nesam, Amar se prende puno čerku, edhe sam krijer fakultetin e ekonomije. Najmanjer, baš сега, пасо че nuk përpasën një tjetër, manga, zuan, që përse dhe të neke të punojnë me në ruajtjen e traditës dhe kulturës tonë shqiptarë për brezët të dhe në pas, pasi që ato janë në rrezik të asimilimi. Albanci u Italiji imaju i dodatan problem. Dok u drugim zemljama od Hrvatske preko Austrije do Slovenije albanski jezik institucionaliziran, u Italiji učitelji albanskog jezika nisu priznati, niti plaćeni. A u toj zemlji je gotovo pola milijuna Albanaca. Organizzati al notare da source prendere tutte le decisioni non sul locale, non sul scolo, perché io nel locale che sto, mentre va alla scuola, mi sento locale a scuola, tutta scuola cerchiamo da come sapere di lì, scuola sita e bastano, provincia di Cente. Важливо подолати, які директиви не люди, але просто Obrazovni plan i program te program prekvalifikacije sadašnjih učitelja albanskog jezika ono je što bi zahtjelo unaprijediti kvalitetu dopunske nastave albanskog jezika u zemljama Švicarske. Mladi u školama često ne znaju koliko prijatelji mogu povrijediti samo jednom riječju. U Međimurskoj županiji većina škola na jednom mjestu okuplja hrvatske i romske učenike, a jedna od njih je Čakovečka gospodarska škola. Ipak, to kod njih nije okidač za probleme i nepoštovanje ljudskih prava, kažu. Da bi učenike dodatno povezali, to im naučili o drugim kulturama. Đalen, World Connect. Zajedno će se družiti i izvan nastave i snimit će dokumentarni film. Djeloškolske klupe i bez obzira na različitosti ostaju složene. Pogotovo da se za nas ljudima da ne zlaze mnogosti društva, ali ipak i su jedno Šesti ovo grožđe. Hoću. Da te opere? na radionicama dokumentarnog filma. Evo sam se može, aj. A, Šta? mušice sam se vataju. Ma ajde, dobro, onda neće. Upravo bi taj kroz trebalo još jači povezati. Inače, riječ je o školi koju pohađaju hrvatska i romska djeca, a s poštovanjem manjina nema problema. Moram priznati da imamo jako dobro u suradnji s učenicama naše škole. Dešavaju se nekakvi sitni incidenti, ali to su zanemarivo mali incidenti između svih učenika
ovaj tjedan tražila se kratka više u Hrvatskom razvojnom zavodu, kad je direktor zavoda najstariji životni zakon. Želja za prihvaćanje, strah od toga da se bude odbačen, pogotovo od najmilijih osjećaja simpatije čovječanstvo gotovo od njegova posljedica. Upravo se to dogodilo biblijskom Josefu, kojeg su njegova braća zbog ljubomore prodala u ropstvo. Tu je priču u 17. stoljeću u Istanbulu pjesnik i književnik Abraham Toledo iznosio u poemu. Tako je nastao najstariji životni jurikum. Las Poplas i Josip Hačedik. Muzika, nažalost, bila izgledana, tako da sam ja koristeći određene iskustva koje sam nalazim pored pesma, na neki način rekonstruisao neku muziku koja verovatno je u tradicionalnom društvu koja je ona bila. Ova više poznaje mudra poema, koja duboko ulazi u psihologiju, prikazuje i odnos oca i sina. Ponekad i predanska ljubav može biti pogubna. I sa druge strane, otac koji nosi veliku krivicu i veliko kajanje zbog toga što je voleo više nego drugih i što nije zbog taštine, zato što nije bio dovoljno dobar, nije bilo dovoljno sveći da njegova ljubav za Josefa u stvari će doneti nesreću i onda on na neki način sebe krivi i za to što za Josefovu I dok je ulogu Josipa preuzeo carski Bartavnić, uloga oca Jakova pripala Aljoši Vujkoviću, a na radiju je Zorana Bečić. izgleda braću bližite. To je odnos koji je značajno postalo normalno, kao da vas razred i drugi i tako dalje. Pa onda valjda to je rekao sagleda tu drugu stranu. Uglavnom na traženju je geografski pastor Širo Sila, a za veću izvedbu pobrinuo se Zagrebački zborolju. Muški dio preuzeo je na sebe ulogu Josipove brate, a ženski dio zbora Meričarka koji piješe Jakova. To je prva suradnja ovog redatelja s filmom. Negdje se nešto pogled 2 mjeseca, dan živjeti općine u Zagrebu, gospodin Jatović je mene kontaktirao, pustio mi snimku koja je već prije toga napravljena u Beogradu, meni se to jako dopalo. Ja sam rekao da naš zbor će biti djelovatno potrašen i sve što se sad projekat idealno realizirati sa našim kolegama iz Beograda i evo ovako sam se čini nakon ove generalne probe, prije samoga nastupa, energija je jako dobra, svi smo vrlo zadovoljni, sljedeći ćemo ovaj projekat nekako zajednički snagama ostvariti. Nema pouzdanih podataka, ali pretpostavlja se da je ovo, nakon premijere u Beogradu, prva izvedba ovog muzikla od 17. stoljeća. Stoga ne začuđuje da je zanimanje za njega veliko. Kao vidio sam Sjedan Izraela, koji završava večeras u 20 sati u Razvojnom zavodu nazivom Troja Zaltmana i njegovom telepatijom muzikla. Nacionalna zajednica Bugara u Hrvatskoj je malobrojna i zemljena aktivna na povezivanju svojih dviju domovina. Tako već 8 puta u suradnji s društvom hrvatskih književnika predstavlja bugarske autore. Ovaj put su zainteresiranom publikom susreli se Nikolaj Stojanović i Georgij Konstantinov. Bila je riječ o
putovanje preko svijeta više vrijeme. Osim što hrvatsku policiju odgovara, kaže da je grad u kojem se живописен и същевременно духовен град. Радвам се също, че се запознавам с хърватски писатели, а и с някои български творци, които живеят от общността на българо-хърватското множество. И се надявам да мине тази среща, наистина да мине като по един мост. I Nikolaja Stojanova veselio ove književnosti. Autor je 15 knjiga beletristike, među kojima ima najviše zbirka priča i romana. Prevodi s nekoliko jezika, uglavnom s francuskog, a na otvorena želja mu je tulično prevesti na hrvatski jezik. Да се опитвам, виждам, че ще даде тази перспектива и по-приятен за пребиваване. Тази също богата история. Има много стари връзки между големите български автори и ваши големи писатели от предишния век и по-предишния век. Така че нищо по-добро от това, моето поколение да продължи тези връзки и да се посетява непрекъснати пътувания, да се познават хората ни, които са във всички наши държави. Time se slaže i pročelnica katedre za bugarski jezik i književnost Marijana Dijelić, koja je studente motivira na čitanje bugarske književnosti, ali i na upoznavanje bugarske himne i njezinih običaja. Danas jako puno studenti putuju i to je dobro, zato što i postoje različiti programi kojima imaju